Priča o bračnom paru Kacmarcik, koji je napustio Dizeldorf i nastanio se u Vinkinoj rodnoj Busovači, interesantna je iz više razloga. Doduše, nije rijedak slučaj da stranci zavole rodni kraj svojih supružnika iz Bosne i Hercegovine i u njemu odluče živjeti, ali uglavnom kad se dočeka mirovina. Roland je to učinio puno prije, a kako je u Bosni i Hercegovini iznimno teška ekonomska situacija, eto je već razlog za čuđenje i za medijsko interesiranje. Uglavnom, Roland je prije nekoliko mjeseci otvorio kovačku radnju Roli, odmah preko puta crkve Svetog Ante u Busovači i spreman je za borbu za svakog kupca svojih proizvoda. I više je nego sposoban napraviti, recimo, ogradu za balkon, dvorište, ali isto tako izraditi i unikatni svijećnjak, lampu. Posebno su interesantne japanske katane, a za izradu jedne takve sablje potrebno mu je i nekoliko mjeseci. To nije profitabilno, ali on to voli, a ljubav je naslijedio od oca koji se desetljećima bavio umjetničkim kovanjem željeza. Ja sam to zavolio u djetinjstvu, jer je to višestoljetna japanska umjetnost. To danas nije lako uraditi čak ni jednom Japancu, a kamoli meni. No, želim da se i u Europi i u Bosni i Hercegovini zna za tu drevnu japansku vještinu izrade čuvenih sablji. Svjesni su Vinka i Roland kako im neće biti lako ostvariti osnovnu egzistenciju od kovačke radnje, ali dobrobit njihova sina, koji je želio živjeti u Busovači, a ne Dizeldorfu, im je na prvom mjestu. Sin je želio i mi kad smo god dolazili na godišnji, kad dolazimo, pogotovo u Vrandu, pođe pjevat. I kad dođem u Busovač, kaže, evo me kod kuće. A kad se vraćamo s godišnji, kako idemo prema Njemačkoj, sve lice su bilo sve duže i duže. Dobro znaju ovi ljudi kako je teška ekonomska situacija u Bosni i Hercegovini i kako ih čeka neizvjesna borba za egzistenciju. No, ne daju se pokolebati. U mene muž, znači, tako reći, nema šta ne zna od metala napraviti, što je u njegovoj mogućnosti. Znači, sve moguće, i tokari, i vari, i ograde, pravi noževe, sablje, svijećnjake, sve. Međutim, ovdje ljudi smatraju kao on kovač, da je to samo potkovica. Mislim, on je više taj grana umjetničkog kovanja, znači on to kuje od svoje 6. godine jer je njegov otac bio umjetnički kovač. Bosna se meni od prvog posjeta 1997. svidjela i već tada sam znao da ću u Busovači živjeti. Najviše mi se svidio mentalitet ljudi, njihova srdačnost i otvorenost i ja sam optimista da će biti posla za mene i da će moja obitelj živjeti skromno i dostojanstveno od ove radnje. Kovačka radnja Roli u Busovači opremljena je svim osnovnim alatima i strojevima za izradu različitih predmeta. Za vrijeme našega boravka dvije su se osobe raspitivale, jedna za ogradu, druga za noževe, damast, britke kao led i možda je to najava kako će Kacmarcikovi ipak dostojanstveno od svoga rada živjeti u Busovači koju toliko vole.